Dragi prijatelji, evo vidite, veliki pozdrav, ja se nalazim u Đunisu. Ovo je manastir Svete Bogorodice, poznat je. Slava je 14. oktobar, doći ću i za slavu. Ovo je, ovdje se pali svijeć u ovoj crkvici. Evo, došao sam sa radom. Evo vidite, znači tamo je Đunis Bogorodica, tu se pale svijeće, to ćemo posle kad palimo svijeće da vam pokažem. Evo vidite ovaj predivan vrt, mnogo lijepo čuvaju i održavaju ovaj manastir. Dole je voda, lekovita voda, znači ovo je mnogo lijep vrt dole. Evo kako je manastir građen lepo. Evo vidite, ima i kamen, sve ima. Evo jedan manastir, znači to sam vam pokazao. Znači Ana Rada tamo. Idemo da vidimo što se oblače žene. Izvini ako smijem. Evo se Đunis, ovo je manastir. Au, što lupa. A mene nešto boli noga pa ne mogu na stepenice. Evo ovdje me boli. Idemo prvo da zapalimo svijeće, ona Rada je otišla. Vidimo se malo kasnije. I evo smo da se pali svijeće. Znači ima ovo. Ikon Luster, evo. Vrata je kao obično. Ajde, čekaj. Ne možeš ovdje, stiropor. Može jedino gore. A ne znam, sad čekajte sekund. Završio sam sa svećom, Radica još pali. Čekam grupno da idemo u manastir. Pa pre manastira mogu da vas odvedem u onu malu crkviću. Evo vidite koliki je manastir. Znači od cigle je građen, vidite. Dole je ta lekovita voda, tu ćemo da idemo posle, eno ga bunar. Ovdje je mala crkva. Evo, ovo je ta mala crkva. Znači,